MOST je uputio u saborsku proceduru izmjene Zakona o euru kojima tražimo da se rok za dvojno iskazivanje cijena, dakle iskazivanje cijena i u euru i u kunama, produži na 2 godine. Znači da cijelu narednu godinu još uvijek naši građani mogu pratiti cijene i u kunama. Zašto smo to učinili? S jedne strane slušali smo zabrinute građane, prvenstveno one starije životne dobi kojima je itekako teško preračunavati cijene iz kuna u eure i kojima još uvijek jako puno znači vidjeti cijenu u kunama kako bi bili svjesni toga koliko će doista potrošiti. S druge strane, pratili smo i ono što kažu udruge potrošača, koje smatraju da su hrvatski potrošači, i to opravdano smatraju, doista u ovoj situaciji zakinuti. Naime, nitko nije uvodio euro u trenutku ovakve inflacije, štoviše Maastrichtski kriterij pretpostavlja da za uvođenje eura morate imati jednu od 3 najniže stope inflacije u Europi. Mi to naravno nismo ispoštovali. U ovakvoj situaciji radikalne inflacije nitko do sada nije uvodio novu valutu. Kao što je s hrvatskim građanima, nažalost, dobro poznato, ta je situacija iskorištena na način da su se cijene neopravdano dizale i mnogo prije samog stupanja eura na snagu, a i kada je euro stupio na snagu. Sa stopom inflacije u srpnju 2022. od 12,3% imali smo rekordnu stopu inflacije od početka mjerenja Državnog zavoda za statistiku. Ukupno od siječnja 2021. godine Hrvatska je imala stopu inflacije 24%, kada govorimo o potrošačkoj košarici, što znači prevedeno da su naši građani u protekle 2 godine izgubili četvrtinu svojih primanja, jer za toliko manje mogu sebi danas priuštiti osnovne životne potrebe. Hrvatska je zemlja u kojoj je četvrtina stanovništva starija od 65 godina. Hrvatska je zemlja u kojoj četvrtina stanovništva živi u riziku od siromaštva. MOST je napravio jedno istraživanje po trgovinama prehrambenim artiklima u gradu Zagrebu i razgovarali smo i sa kupcima, ali smo pogledali ono što se nalazi na policama. Ne samo kupci, nego su nas i brojni prodavači upozorili na to da se mnogi građani uopće ne snalaze s eurima. Dakle, njima je doista još uvijek potrebno da imaju dvojno iskazivanje cijena da bi mogli pratiti svoju potrošnju. I ne samo zato, nego da bi se ispriječile moguće malverzacije s cijenama. Jer ako građanima nije jasno što znači određena cijena u euru, onda se ta cijena može i neopravdano dizati. Evo, ja ću vam dati konkretan primjer onoga što se trenutno u Hrvatskoj događa. Vi imate dućane u kojima možete pratiti dvojno iskazivanje cijena, gdje su cijena u eurima i cijena u kunama iste veličine. Pa će naši građani lakše pratiti je li ta cijena narasla. Onda imate, zbog nestandardizirane prakse, druge lance u kojima je cijena u kunama nešto manja od cijene u eurima. Pa građani se fokusiraju na cijenu u eurima i malo teže preračunavaju i prate što se događa sa rastom cijena. Naravno, kada raste cijena u eurima, ona raste najčešće za onaj dio koji se nalazi iznad nule. Iza nule, pa ljudima to izgleda kao manji postotak rasta. Jer 10 centi je tek 10 centi. Ali to je bivših 75 lipa. I ta razlika puno drugačija kad se ljudima iskaže u kunama i taj rast ih onda puno više opravdano zabrinjava. A ono što je najgore, u trećim lancima dućana cijena u kunama je toliko mala da je povećalom morate tražiti. I to u trenutku dok je dvojno iskazivanje cijena još uvijek nužno. Kako da jedan umirovljenik ovu cijenu u kunama, a njemu je ona presudna za njegov budžet, sada pronađe? Ono što mi zahtijevamo je i standardizirano iskazivanje cijena, ali imajući ovo sve u vidu, i ukoliko su napori vlade da spriječi malverzacije s cijenama koje je sama priznala doista opravdani i doista žele biti takvi,
onda minimum kojeg možemo dobiti je da još godinu dana imamo dvojno iskazivanje cijena zbog čega smo uputili ove zakonske izmjene u proceduru. Kome to može štetiti? Ako postoji iti jedan umirovljenik koji još uvijek računa u kunama, koji se sporije prilagođava i za kojeg će ovo značiti uštedu, i ako ovo može iti jednom trgovcu biti opomena da neopravdano ne diže cijene, pokušavajući smutiti građane koji se još nisu privikli na euro, onda ova odredba itekako ima smisla. Brinući se za standard naših građana, svjesni da su izgubili četvrtinu svojih primanja u protekle 2 godine i da i dalje na pragu zime si ne mogu priuštiti osnovne životne potrebe, Klub zastupnika MOST-a traži da dvojno iskazivanje cijena ostane i u idućoj godini, ali i da se sadašnje dvojno iskazivanje cijena standardizira, a ne da se neki švercaju, pa da njih, za njih dvojno znači staviti nevidljivu točkicu u kunama i ogroman natpis u eurima. To nije fair prema našim građanima koji i danas teško žive i barem im država mora osigurati sve mehanizme da ih nitko u dućanu ne prevari i da rast cijena mogu pratiti.